Projekt Zaključavamo cijene službeno je stupio na snagu 15. prosinca. Zaključane su cijene za 40 i više proizvoda, a danas je resorno ministarstvo objavilo rezultate ovog projekta. Cijenili smo ovu akciju uspješnom, vrlo uspješnom, obzirom da smo uspjeli da u ovoj akciji animiramo domaće proizvođače, prije svega prehrambene industrije, koji su evo između ostalog dali taj svoj pozitivan stav na sve ovo, na ovu akciju. I ono što mi je drago, govorimo o proširenju ovih broja artikala. Danas smo razgovarali 50 i nešto više artikala. Naravno, u narednih ovih par dana, odnosno do kraja ovog mjeseca, odnosno prije kraja ove prve akcije, prvog dijela akcije, imat ćemo jasno izdefinisane načine i modele. Na sjednici su bili i predstavnici nekih od velikih trgovačkih lanaca BiH. Inicijativa je bila i ideja početna je da mi osiguramo kontinuitet i stabilnost cijena. Međutim, ja bih ovdje naglasio drugi benefit za potrošača, a to je i ušteda. Znači, osim stabilnosti cijena u protekla dva mjeseca i evo u narednih mjesec, mi smo osigurali da potrošač koji je odabrao kupnju artikala iz projekta Zaključani cijena ostvari uštede od 15 do 20%, ovisno od kompanije do kompanije. Pitali smo građane jesu li čuli za projekt zaključavanja cijena. Ma, šta je sa ostalim? Ne živimo samo od osnovnih namirnica. Nikad čuva. Ma, ništa nije zaključan, gospođe, to je sve poskupilo. Mliječni proizvodi, sve to ide gore, nikad ništa ne smanjuje se. Nisam primijetio. Ono, kad mi treba, kupim i tako, ne gledam. Bitno je da su oni zaključali svoje novčanike. Pet puta poskupe, pa onda malo pojeftine i kaže zaključano. Jedna je cijena na licu mjesta, a druga je cijena na kasi. To nam je sve i sve. Šta će zaključati, pa samo odključavaju. Danas kupim ulje po jednoj cijeni, za tri dana ona je druga i sve ostalo. Meni je sve skupa, sam penzioner. Ja sam penzioner i gledam ono što se može. Prvotno ova vrsta akcije zaključavanja cijena bila je planirana do ožujka, ali na današnjoj sjednici odlučeno je kako će trajati do lipnja ove godine.